I za kraj dnevnika zanimljiva priča kolega sa hrvatskog RTL-a. Svi smo već čuli za hotele za kućne ljubimce. Kada krenete na more, ostavite svog psa ili mačku za ozbiljne novce osobama koji se za njih brinu dok se vi sunčate. No, nove ideje se rađaju svakodnevno, pa sada, osim ljubimaca, možete drugima na brigu ostaviti i cvijeće iz kuće ili stana. Više ne morate gnjaviti susjede da vam zalijevaju biljke dok ste vi van grada. Dobar dan, izvolite. Da vaš omiljeni cvijet ne dehidrira, pobrinut će se u muzeju prekinutih veza, sada i hotelu za biljke. Evo, ja sam donijela ovu biljku doma. Što rade oni koji žele u ovaj hotel donijeti svoje biljke? Pa samo treba se prijaviti mailom, treba nam poslati sliku biljke, upute za njegu, koliko vrijeme će ostati kod nas biljka i najvažnije priča. Biljke tako stoje kao izložbeni primjerci uz predmete iz raspadnutih veza. Ideja je bila za zeleniti muzej, a sve je počelo u srpnju, priča na Meksikanka sa zagrebačkom adresom. Kad smo se vratili na posao poslije karantene i krenuli smo mislili što možemo raditi u muzej, da poticamo lokalni turizam, da napravimo nešto drugačije i da se prilagodimo na svijet koji sad bi trebalo biti zeleni. I onda smo rekli da bi bilo zanimljivo imati neke zelene priče. Nove izloške zalijevaju zaposlenici muzeja i to po preciznom rasporedu. Ako vlasnik sam ne zna kako biljke pravilno njegovati, u muzeju će za savjet pitati lokalnog agronoma. U ovom se muzeju trenutačno nalazi 14 biljaka i svaka nosi neku svoju priču. Primjerice, ovaj izmučeni kišobranski papirus ovdje je zapravo na rehabilitaciji. Gospođa ga spašava od svoje mačke koja bi pojela sve njegove listeće, a evo, ovdje se sada već biljka oporavlja. Hotel biljne goste prima do listopada. I ginko, i aloe vera, i kaktus, sve će se biljke vratiti kući, osim jedne, takozvane jezive madagaskarske palme glumca Slavka Sobina. Kažu, djelovala mu je zločesto. On nije htio tu biljku, on je donirao ako netko to želi, ali ova postala najpopularna biljka jer već smo dobili 5 ili 6 upita za nju. A ona prvi dan kad je bio otvorenje hotel, našla je novu vlasnicu. Sličnu ideju pred koju godinu proveli su u zagrebačkom kinu Europa i biljkoteci u Rijeci. Uz vinčanice, tostere i grudnjake, posjetiteljima muzeja zanimljivo je vidjeti i agavu na oporavku. That's pretty cool, that's a good idea. That someone can mind your plants when you're away. Super, dosta mi je najbolja ovo. Postaja ovdje, meni. Kad je stigao na čuvanje, karantenski čili imao je samo lišće. Sada napokon ima i papričice. Izgleda da će vlasnici biljke preuzeti u boljem stanju nego kad su ih ostavili.